Lijep pozdrav u još jednom poticaju. Pred nama je novih pola sata naše emisije za poljoprivredu i selo, a u glavnoj temi ovotjedne emisije govorit ćemo o sajmovanju i važnosti sajmova za poljoprivrednu proizvodnju. U vrijeme zlatne jeseni, kada se ubire najviše plodova s naših polja, najviše je i poljoprivrednih sajamskih manifestacija, od onih s nacionalnim predznakom poput sajma u Gudovcu i nedavno održanog Osječkog jesenskog sajma, do lokalnih sajamskih manifestacija koje imaju veću važnost za manja poljoprivredna na gospodarstva i održivost njihove proizvodnje. Svi oni pokazuju kako je unatoč novim tehnologijama izravan kontakt i dalje najbolji način poslovanja. Evo što smo zabilježili u proteklom razdoblju kada su sajmovi u pitanju na području Slavonije i Baranje, a potom riječ prepuštamo struci u rubrici Glas struke. Kulen, slanina, sirevi, začinska paprika, domaći, autohtoni proizvodi na štandovima 25. Osječkog jesenskog sajma. Osim na prehrani, naglasak je bio i na poljoprivredi, obrtništvu, graditeljstvu i stanovanju. Uvijek je interesantno, uvijek nešto novo. Nas koje to zanima, obiđemo, vidimo i tako eto. Drago nam, kupi. Nešto se kupi, naravno, evo vidite gdje sam stala. Super je, ima puno povoljnih ponuda, nešto smo saznali što nismo uopće znali, za neke godišnjice, super. Inače dolazite na sajam? Ne, ovo je prvi puta. Inače živimo u Stuttgartu, pa onda sad smo prvi puta posjetili sajam. Baš me interesira bučino ulje, pa sada isprobam sve pa ćemo vidjeti na onome kraju. Pa ćemo se negdje vratiti. Kupila sam malo skozik sira i suhomesnatih proizvoda malo, da se zasladimo. Dobra ponuda znači? Je, dobra i cijene su prihvatljive. S ponudom 200-tinjak izlagača upoznala se i ministrica Marija Vučković, koja je i otvorila sajamsku priredbu. Pozdravila je tom prigodom sve napore usmjerene u aktivnosti koje doprinose hrvatskim strateškim ciljevima u poljoprivredi. Kad govorimo o sajmovima, onda je važno isticati što za nas znače tradicionalni proizvodi, na koji način ih želimo učiniti prepoznatljivim, vidljivim, drukčijim, jer je to jedini put za malu i otvorenu zemlju. Mi kao zemlja koja se posljednja priključila u punopravno članstvo u Europskoj uniji od 2013. godine, na europskoj razini uspjeli smo zaštititi 35 proizvoda. Tri s kojima se posebno dičimo dolaze iz ove županije, nositelji su na području ove županije. Riječ je o baranjskom kulenu, slavonskom kulinu i slavonskom medu. Osječki jesenski sajam održava se već četvrt stoljeća i potvrđuje da je uz suvremenu digitalnu komunikaciju učinkovit tržišni alat i vrijedan poslovan događaj. Sam proces organizacije sajma ne počinje u trenutku izlaganje i u trenutku otvorenja, nego je to proces koji počinje puno prije, to je jedan dugotrajan proces i ono što mi moramo istaknuti sa zadovoljstvom, mi svi djelatnici Osječkog sajma, je da zaista smo prepoznati, da naši izlagači vole dolaziti i vole izlagati i vide korist na izlaganju sajma. Druga komponenta koju želimo istaknuti je društvena komponenta, a ta komponenta je da na sam sajam, na jesenski sajam i na sve ostale sajmove dolazi jako veliki broj posjetitelja, naših građana, grada Osijeka, Osječko-baranjske županije, i za njih je sajam i jedno mjesto druženja gdje će se oni družiti, ali gdje će naravno doći i kupovati proizvode i dati podršku našim izlagačima koji će slijedom svega toga ostvarivati svoju egzistenciju u našem dragom gradu Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji. A sljedeće izdanje ove sajamske priredbe najvjerojatnije će se održati u novom gospodarskom centru koji bi trebao biti gotov do kraja godine. Napokon imat ćemo sajamski prostor kakav trebamo imati, kakav zaslužujemo kao najveći grad i najveća županija istoka Hrvatske. I definitivno od iduće godine krećemo u jednu novu dimenziju sajmovanja, i ne samo sajmovanja, nego općenito gospodarskih aktivnosti. 65 milijuna kuna je vrijedan taj projekat, ova prva faza koju možete naravno i vidjeti kada prolazite S cestom. Gradi se u suradnji Osječko-baranjske županije, grada Osijeka i Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova. A posljednji vikend u mjesecu rujnu rezerviran je za Vukovarski etno sajam, koji je ove godine stigao u svom 15. izdanju. Svoje proizvode i usluge na glavnom Vukovarskom trgu izložilo je 68 izlagača. Zadovoljni smo i ovaj sajam je
naš dobar i redoviti smo od kako se bavimo pčelarstvom. Jeseni sada završeni poslovi već u pčelarstvu i sad možemo malo sajmovati. Meda ima? Ima meda, mada je bila suša ove godine. Na sajmu je bilo i mnoštvo suvenira i raznih tradicijskih etno rukotvorina. Ovdje sam redovno, već 15 godina na svim manifestacijama u Vukovaru i uvijek mi je dobro. Vukovarci imaju afinitet za moje proizvode. Jednom sam vodio tečaj na Adici tu iz pletenja i otad je sve krenulo. Tako uvijek se lijepo osjećamo ovdje. A o duhu vukovarskog etno sajma bile su i ove dame iz 19. stoljeća. Mi volimo ovakve manifestacije i često sudjelujemo na svim manifestacijama diljem Hrvatske, ne samo u našem dragom Vukovaru. Da li bi volili živjeti ovako kao dama iz onoga vremena? Pa mogla bi, ko ne bi volio. Lakim životom živite, ali dobro, nije nama loše ni sada, trudimo se mi družiti, a mi koji imamo svojih problema, to zaboravimo i dođemo ovdje i onda nam je lijepo. Golubice bijela, što si nevesela. A među damama jedan je pravi vukovarski gospodin i džentlmen kojemu itekako godi biti sam u ženskome društvu. Kao Grofels, tako se osjećam, a ja sam inače eto jedan i kao goluban među bijelim golubicama. Tako da i to ime imam. I inače je ugodno, lijepo i gdje god tako nastupamo, veliko je nekako zanimanje za nas, gledaju nas, slikaju se sa nama, zapitkuju, ispitkuju i tako. Tako ne bi ja da me vesela bila. Kako ne bi ja da me vesela bila. A odmah su veseli i sami kupci koji vole ovakve sajamske priredbe, a koje su još važnije domaćim proizvođačima. Svjesni su toga i u gradskoj upravi koja s turističkom zajednicom grada i organizira ovu manifestaciju. Ono što nas veseli, iz godine u godinu ovaj sajam ima svoju popularnost, ima svoje tržište, brojni sugrađani dolaze u grad, provedu ugodno vrijeme, evo hvala Bogu i sunce je krenulo, malo će nas i zagrijati, a osim samog sajma tu je i bogata ponuda, što glazbena, što gastro ponuda, i vjerujem da za svakoga po nešto se može naći u gradu Vukovaru. A sajmovalo se ove jeseni u Donjem Miholjcu na 16. sajmu poduzetništva, obrtništva, poljoprivrede i turizma. Bavimo se starinskim kolačima, starinskim pekmezima, džemovima, sve na starinski način pečeno, po 5-6 sati se peče, kuha i ove godine imamo novo u ponudi domaće likere. A čega sve? Likere imamo od kormorača, od višnje, kruškovac, kava, medisu smo imali, smo prodali, imamo puno, jedno 5-6 vrsta likera domaćih, sve domaće pravljeno. Primarno su jabuke, ali s obzirom na godinu i na sušu i na loše vrijeme jabuka i nema, ali nešto evo proizvoda ima. Znači rakija od jabuke, od šljive, sok od jabuke, aronija, pa i sok od cikle, to je evo nešto novo ove godine. Sok od cikle je jako zdrav, mnogi kažu. Da, i to je baš čisti koncentrat cikle, znači isključivo za zdravlje. Da imamo raznih profila izlagača, to su uglavnom OPG-ovi koji ovdje izlažu i ujedno prodaju svoje proizvode. Što je posebno za pohvaliti, imamo ovdje i učeničku zadrugu naše srednje škole Celestina, koja je gotovo evo redoviti pratitelj svih onih manifestacija koje se odvijaju u Donjem Miholjcu. Vrijeme nam nije naklonjeno, međutim velika je stvar da su svi oni izlagači koji su bili pozvani, koji su obećali doći, su se odazvali sajmu. Odličan je odaziv bio i na Valpovačkom sajmu obrtništva i poduzetništva koji je kao i Miholjački održan u svom 16. izdanju. Ovakvi sajmovi su dobri da ljudi vide šta se radi, šta se prezentira i dosta, kažem, je interesantno što si u tom svom kraju
ljudi neki ni ne znaju da ti si tu, da radiš to, poznaju te godinama, ali ne znaju da to radiš. Tako da je meni drago ovako doći na domaći teren. Mi prvenstveno nastupamo sa bučinim uljem, a kada je sezona onda imamo i lješnjake. Tako da smo već dugo godina prisutni i na ovom sajmu i obližnjim sajmovima. Najvažnija je promocija, znači da ljudi vide, da čuju za nas, da se mogu informirati o proizvodima i da im možemo objasniti, znači jedan na jedan, šta je proizvod i za šta je on dobar i tako. Uzgajamo papriku začinsku, imamo voćnjak sa šljivama i uzgajamo konoplju, proizvode od konoplje. Znači nam puno, volimo doći na sajmove, uvijek nešto zaradimo, ljudi nas vide, korisno je i zanimljivo. Sigurno da je ovaj sajam važan ne samo za grad Valpovo, nego i za ove sve naše izlagače, sto većinom izlagači lokalnog karaktera. A pošto znamo da obrtništvo i malo poduzetništvo kao gospodarske jedinice predstavljaju jedan od izvora zapošljavanja i samozapošljavanja u Republici Hrvatskoj, to nam onda govori o samoj važnosti ovog sajma. Veći ili manji, svi su sajmovi važni, potvrđujući kako izravan kontakt proizvođača i kupaca uistinu nema alternativu. Kada je u pitanju sama evo naša bogata jesen, onda u stvari danas živimo, ajmo reći, u takozvanom digitalnom dobu i s obzirom na pandemiju koja je bila, na neki način se više, ajmo reći, promovirala online kupnja. Međutim, sajmovi sa sobom nose jednu dugu tradiciju, sajmo sa sobom unose onaj jedan alat same komunikacije i marketinške određene komunikacije u kojem se u stvari mogu direktno prezentirati sve ono što su naša obiteljska poljoprivredna gospodarstva radila, sve ono što oni u stvari stvaraju na svojim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima kroz svoje tradiciju, svoje tradicijske poljoprivredno-prehrambene proizvode. Ujedno sajmovi omogućavaju u stvari da se na jednom mjestu i sami poljoprivredni proizvođači vide jedno od drugoga što oni u stvari čine na svom obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu i na taj način u stvari kroz tu jednu neizravnu i komunikaciju kao komunikacijski alat marketinga, ali isto tako i kroz proizvodni asortiman kojega se nudi u stvari čine jednu konkurentnost unutar samih poljoprivrednih gospodarstava da se na sljedećem sajmu još više pripreme i budu još bolji. Tako da osobno smatram da sajmovi su nešto što u stvari ih ne može ništa zamijeniti unatoč tome što su možda živimo u jednom digitalnom svijetu, što danas postoji drugi oblici promocije kao što je to online kupnja i tako dalje, ali ipak ovaj dio sajma koji sa sobom nosi jednu direktnu prodaju ima svoje daleko veće prednosti, jednu izravnu komunikaciju i jednu između samih potrošača i poljoprivrednih proizvođača jedan spoj u kojem je jedan kontakt osobni koji u stvari nemoguće dobiti kroz online kupnju. Kad govorimo o sajmovima obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, tu se prezentiraju naši poljoprivredno-prehrambeni proizvodi što su se vrijedno stvorili kroz određeno vrijeme na našim poljoprivrednim gospodarstvima, ali ne trebamo zaboraviti druge uloge sajmova koje ga imamo, jer se na sajmovima u stvari pokazuju i pojedine tvrtke prezentiraju svoje novitete u tehnologijama i tehnikama bez koje opet suvremeno poljoprivredno gospodarstvo ne može biti i ne može živjeti, jer suvremeno obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo mora pratiti tehnike, tehnologije kako bi mogao biti konkurentan na samome tržištu. Koliko je zapravo važna infrastruktura i što će za Osječki sajam značiti novi prostor u gospodarskom sektoru? Pa sigurno je da ulaganje u takve jedne sajmove, kao što smo do sada sve čuli i rekao, vezano kolika je njegova uloga i važnost i takav jedan objekat koji će biti ima svoju izuzetnu važnost, on će u stvari omogućiti da svi koji su zainteresirani mogu u stvari kroz različite oblike sajma prezentirati svoje djelatnosti, mogu prezentirati nove tehnike, mogu prezentirati nove tehnologije. To će biti u stvari sukob određenih interesa između, ajmo reći, svih onih koji to sve prezentiraju i oni koji imaju potrebu za takvim stvarima i oni u stvari omogućavaju još jednu dodatnu suradnju, a to je u stvari na samoj primjeni, na sigurnosti, na određenoj riječi koje u stvari dobiju od samih proizvođača na tome istome sajmu i uvijek je taj osobni kontakt puno važniji nego što to možemo vidjeti, ajmo reći, kroz tom dijelu digitalnog svijeta ili u nekom digitalnom virtualnom svijetu.
Prema trećoj procjeni Državnog zavoda za statistiku, vrijednost poljoprivredne proizvodnje u 2021. godini u Hrvatskoj iznosila je 20 milijardi i 688 milijuna kuna, što je u odnosu na prethodnu godinu porast od 13,3%, izvijestili su iz Ministarstva poljoprivrede. Poljoprivredna proizvodnja jednaka je zbroju vrijednosti biljne i stočne proizvodnje, poljoprivrednih usluga i vrijednosti proizvodnje neodvojivih nepoljoprivrednih sporednih aktivnosti, pri čemu je obračunsko razdoblje kalendarska godina. Vrijednost biljne proizvodnje u prošloj godini zabilježila je rast od 12,9% u odnosu na 2020. godinu, dok je vrijednost stočne proizvodnje veća za 16,2% u odnosu na prethodnu godinu, navodi se u priopćenju ministarstva. A govoreći na sastanku ministara poljoprivrede i ribarstva Europske unije u Luksemburgu, na kojem se među ostalim razgovaralo i o posljedicama rata u Ukrajini, ministrica Marija Vučković kazala je da, iako se donekle uspjelo kratkoročno ublažiti poremećaje na tržištu, da je potrebno istodobno promišljati o daljnjim aktivnostima i mjerama, jer uzroci koji su doveli do rasta cijena u poljoprivrednom prehrambenom sektoru nisu otklonjeni. Inače, Hrvatska je na sastanku uz 19 država članica podržala inicijativu Austrije i Finske o važnosti bliske suradnje između Europske komisije i država članica za pripremu nadolazećeg okvira Europske unije za praćenje šuma i strateških planova koje predlaže nova strategija za šume. Njemačka i Francuska su za potporu 9 delegacija ponovno ukazale na problem sustavnog ubijanja muških pilića i pozvale komisiju da u budućoj reviziji zakonodavstva na području dobrobiti uključi i zabranu te prakse. Konačno, Austrija i Mađarska su iznijele zabrinutost oko najavljenog smanjenja postotka sufinanciranja provedbe hitnih mjera, kao i provedbe programa za iskorjenjivanje i suzbijanje bolesti životinja i bilja u okviru programa jedinstvenog tržišta. Njihovu izjavu podržale su 22 države, uključujući i Hrvatsku. Zeleni plan Europske unije za cilj ima osigurati zdraviju hranu za građane, veću brigu o okolišu te poticanje gospodarstva, no ona bi prema tvrdnjama nekih proizvođača mogao donijeti i brojne probleme, uključujući veće troškove za njih te u konačnici i za građane. Što zeleni plan donosi hrvatskoj poljoprivredi bila je glavna tema konferencije koja je održana na osječkom Fazosu. Do 2050. godine Europska unija zacrtala je da Europa bude prvi klimatski neutralni kontinent i to provedbom Europskog zelenog plana. Kako stoji u smjernicama plana, on je strategija održivog i uključivog rasta za poticanje gospodarstva, poboljšanja zdravlja i kvalitete života ljudi i brigu o prirodi, a da pritom nitko ne bude zapostavljen. No hrvatski poljoprivredni proizvođači najblaže rečeno imaju svoje sumnje. Zelena poljoprivredna politika, ja bih rekao ovako, za širu javnost potrošače zvuči jako lijepo. Sutra ćemo jesti zdravo, bez tretiranja nekakvih agresivnih tvari. Hrane će biti dostatno, ona će i dalje biti prilično prihvatljiva cjenovno. A mi kao proizvođači to pogledom na to sve ćemo demantirati. Dakle, ako želimo imati zdravu hranu, ekološki prihvatljivu, hrane dovoljno biti neće. Europski zeleni plan naime predviđa do 2030. godine smanjenje ukupne upotrebe kemijskih pesticida te opasnijih pesticida za 50%, smanjenje upotrebe gnojeva za najmanje 20% te antimikrobnih sredstava za životinje iz uzgoja za 50%. Ovo će prema vrlo crnim prognozama Hrvatske poljoprivredne komore onemogućiti proizvodnju dovoljnih količina hrane u našoj zemlji. Danas kada je sve otišlo nekoliko puta gore, a financijska omotnica je za 23. 27. pala prema dole. Dakle, nema više jeftine proizvodnje, ona će biti daleko skuplja i potrošači će morati daleko skuplje plaćati hranu nego što su do sada. Da li će biti dostatno, to će vrijeme pokazati, odnosno ove sve mjere koje ćemo mi kroz zelenu politiku morati provesti, pitanje je da li ćemo imati dovoljne količine hrane. Proizvođači upozoravaju kako nove smjernice Europske unije dolaze u najgore mogućem trenutku kada su pandemija i rat u Ukrajini podigli inflaciju i cijenu inputa u proizvodnji. Zajednička poljoprivredna politika EU, smatraju proizvođači, do pandemije i rata u Ukrajini je bila dobro postavljena, no sada izdvajanja za poticanje poljoprivrede nisu dostatna da proizvođači pokriju troškove. Ako pogledamo sad stanje sa proizvodima zbog poremećaja na tržištu, mislim da bi se ipak trebalo malo razmisliti o tome i da trenutno nije baš vrijeme da provodimo ga u potpunosti.
No ipak ne slažu se svi poljoprivredni proizvođači s crnim prognozama. Neki među njima ističu i kako zeleni plan donosi i brojne koristi. Mislim da ide u jednom dobrom smjeru na duge staze, jer ipak s time ćemo na neki način revitalizirati i održati našu tla što duže i povoljnije za poljoprivrednu proizvodnju. U Ministarstvu poljoprivrede ističu kako je pred Hrvatskom veliki izazov, prije svega u kontekstu osiguranja brze provedbe plana Europske unije. No dodaju kako je u okviru strateškog plana zajedničke poljoprivredne politike EU za Hrvatsku osigurano 3,8 milijarde eura koje će se podijeliti poljoprivrednim proizvođačima i prerađivačima. Dodaju i kako će s obzirom na pandemiju, inflaciju, krizu i rat u Ukrajini nastaviti s pomoćima proizvođačima. Ministarstvo poljoprivrede je i u ove dvije godine u korona krizi izdvojilo značajna financijska sredstva, što kroz državne potpore, što kroz preusmjeravanje financijskih sredstava iz programa ruralnog razvoja, a i danas radimo na konkretnim mjerama i dio paketa mjera pomoći od 21 milijarde kuna koje je donijela Vlada prije nekoliko tjedana. Isto tako pokrivaju i mjere i za ribarstvo, za sektor prehrambene industrije, isto tako i za sektor poljoprivrede. Svoj doprinos konferenciji dala je Osječko-baranjska županija koja ima najviše poljoprivrednih površina u ekoproizvodnji u cijeloj Hrvatskoj. Zamjenik župana Josip Miletić kazao je kako su ciljevi zelenog plana, očuvanje održive poljoprivredne proizvodnje i zaštita okoliša ciljevi županije. Vrlo važno je i ova europska direktiva da do 2030. godine želja je smanjiti upotrebu pesticida za 50%, ali isto tako i da barem 25% površina imamo u ekološkoj proizvodnji, što uvjeren sam da ćemo sa ovim pozitivnim trendovima upravo u tom smjeru ići. Moramo reći i da se broj OPG-ova koji se bavi sa ekološkom proizvodnjom povećava iz godine u godinu, no naravno želja nam je da to ide još snažnije, još jače i Osječko-baranjska županija će to dodatno potaknuti. U okviru konferencije održane su i tri panel rasprave. Tema prve bila je 2023. prijelomna godina za hrvatsku poljoprivredu. Na drugoj je govora bilo o tome hoće li manja upotreba zaštitnih sredstava smanjiti proizvodnju u poljoprivredi, dok je treća bila posvećena spašavanju hrvatske proizvodnje mlijeka i mesa. U nastavku emisije Pčelarska tema i novi pravilnik o držanju pčela koji je proteklog ljeta uzbunio mnoge, reagirao je dio pčelara, uključile su se i političke stranke. Jednima su zasmetale prevelike ovlasti pašnih povjerenika, dok su drugi najveći problem vidjeli u neuključivanju struke u donošenje pravilnika. Evo priče. Stipica Čičak svoje pčele drži nedaleko Tikveša u Baranji. Novi pravilnik o držanju pčela po njemu ima dva ključna problema. Prvi je davanje prevelikih ovlasti pašnom povjereniku. Red na ime treba postojati, ali ovaj pravilnik biti omogućuje pašnom povjereniku da bez ikakvog razloga odbije nekakvu osobu za da doseli na navedeno područje na koje želi doseliti. Nije dužan dati nikakvo obrazloženje, niti postoji nekakva mogućnost žalbe na tu odluku. Normalno ta žalba bi trebala se brzo riješiti dok traju pašne prilike u tom navedenom dijelu godine. Pravilnikom čije javno savjetovanje završilo u petak onemogućuje se i razvoj urbanog pčelarstva, kako je, kaže Čičak, sasvim normalno u većini Europe. U nekim zemljama se čak ispred parlamenta nalaze instalirane košnice, s time se pridaje važnost pčelama i njihovom značaju za ukupnu proizvodnju hrane. Kod nas je to nemoguće. Nemoguće zato što postoji takav pravilnik. Naime, moglo se to ipak riješiti kroz ovaj pravilnik na način da se pašna područja podijele na urbana i ruralna. Koje bi onda imala svoja posebna pravila? Gdje ovaj pravilnik recimo regulira 300 metara, normalno da bi to u ovom slučaju bilo nemoguće, da je to prevelika razdaljina, da bi možda trebalo biti u pitanju 50 metara udaljenost međusobna. A koristi od pčela imali bi svi? Znate osjećaj kakav je, znate da je zelen, znate da imamo puno vrtova, znate, pa evo sami donesite zaključak. Znači benefiti bi bili ogromni. Grad Osijek svojevremeno je donosio uredbe o zabrani držanja pčela, a danas je u međunarodnom projektu u kojemu se raspravlja upravo o urbanom pčelarstvu. Inače, u Osijeku djeluju dvije udruge pčelara. Predsjednik Udruge pčela i Pčelarskog saveza Osječko-baranjske županije Slavko Stojanović svoje pčele seli oko 5 puta godišnje, ovisno o paši.
Kaže kako su slučajevi u kojima pašni povjerenici nekome prave problem rijetki. S pravilnikom je, kaže, kakvim takvim bolje nego bez. Problem pravilnika treba prepustiti pčelarima. Pčelari ga trebaju napraviti, a koliko znam, mogu samo reći unazad za 4 godine dok je predsjednik bio Željko Vrbas, radilo se na pravilniku, pravilnik nije izašao kao novi pravilnik, odnosno ovaj koji je postojeći nije izašao dorađen. Onda se krenulo da to ministarstvo napravi, što ja smatram da nije u redu. Ne da ministarstvo neće napraviti, ali se bojim da će taj pravilnik onda biti krivo napravljen, da neće se baviti problemima pčelara i pčelarskom problematikom na terenu. Smatra da bi se trebala osnovati radna skupina s predstavnicima pčelara iz svih županija, predstavnikom Hrvatskog pčelarskog saveza, ministarstva i potencijalno veterinarske službe. I da se taj pravilnik konačno privede svrsi. Jer mislim da je problem sad ove 4 godine u Hrvatskom pčelarskom savezu bio neki interes pojedinih skupina gdje su pojedinci pokušavali vući vodu na svoj mlin. Ja podržavam i pčelare u Dalmaciji, podržavam pčelare u Slavoniji, u cijeloj Hrvatskoj. Ali ajmo zajednički naći zajednički rješenje da svi budemo zadovoljni i da nam povjerenici napokon mogu raditi korektno i bez ikakvih tenzija i problema. Jer uvijek njih prozivamo ako nešto ne valja, a mislim da povjerenici izuzetno kvalitetno i dobro rade svoj posao. Pravilnikom tako nisu zadovoljni svi, svatko iz svog razloga, no pčelari konačno barem mogu biti zadovoljni godinom. A u priči iz seoskog života s kojom završavamo i ovotjedni poticaj odlazimo u našički kraj. Dani Slovaka u Jelisavacu donijeli još jednu večer korbačika. Evo kako je bilo ove godine. Slovaci u Jelisavcu ponosno čuvaju svoje običaje. Dio tog bogatstva pokazali su i ove godine na tradicionalnoj svečanosti. Najveća gužva je kao i uvijek bila kod korbačika, ukusnog slovačkog specijaliteta. To je naš tradicionalni slovački proizvod koji se pravi od kravljeg mlijeka. Znači, ove godine smo išli baš u Slovačku u nabavu tog proizvoda i ljudi to jako vole i ne znam da koliko god nabavimo, uvijek se sve proda. Na 18. dane Slovaka u Jelisavcu večer korbačika stigli su i oldtimeri, kao i mnogobrojna kulturno-umjetnička društva iz Hrvatske i Slovačke, koje su se predstavila pjesmom i plesom. U našičkom kraju u Jelisavcu Slovaci žive preko 130 godina, a Savez Slovaka ove obilježava 30 godina postojanja. Ono što je važno naglasiti na ovake dane da imamo izuzetno dobru suradnju političku, kulturnu, sportsku, da su Slovaci naši involvirani u sve pore našeg društva i da promiču kako kulturu slovačku, ali tako promiču i grad Našice u Republici Hrvatskoj, ali i van granica Republike Hrvatske. Imao sam priliku biti prije 2 mjeseca u gradu Šali u Slovačkoj, biti gost kod Slovaka i pokazali su veliko poštivanje i onu suradnju koju imamo između naše dvije države i to nam je od izuzetne važnosti u Našicama. Očuvanje slovačke kulture na našem području od iznimnog je značaja i kao predsjednik Savjeta za nacionalne manjine Osječko-baranjske županije možemo svjedočiti jednoj dobroj suradnji svih nacionalnih manjina na području naše županije i jednoglasnim odlukama oko svih važnih pitanja. Mislim da evo to se potvrđuje danas u Jelisavcu kad možemo proslaviti sve ono kvalitetno što je pripremljeno. Slavit će se i u buduće jer mladi čuvari tradicije i običaja će se pobrinuti da se ova manifestacija nastavi i u godinama pred nama. I tako stigli smo do kraja još jednog poticaja. Hvala vam što ste i ovoga puta bili s nama. Doviđenja do novoga susreta.